Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Država i sindikati i dalje su bez dogovora. Nakon što su predstavnici pet najvećih hrvatskih sindikata prošli ponedjeljak najavili štrajk i pobunu protiv mjera u radnom zakonodavstvu, iz resornog ministarstva, iz vlade i dalje nema naznaka pregovora. Na ulaznim vratima velikog broja hrvatskih tvrtki nalazi se ovaj plakat s pozivom na potporu sindikatima u borbi za prava radnika. Uz sindikate i radnike, uz inicijativu Stop nasilju nad radnim zakonodavstvom je i dobar dio građana. Podsjećamo, prikupljanje potpisa sindikati su započeli zbog donošenja dvaju zakona. Bore se protiv donošenja zakona o radu i zakona o povremenim poslovima, koji nude tvrde štetna rješenja, liberalizaciju uvjeta otpuštanja radnika, a zakon o povremenim poslovima čak i robovlasnički odnos između radnika i poslodavca. I sindikata ponavljaju, donošenje ovakvih zakona je nedopustivo, jer su upravo radni odnosi temeljni odnosi bilo koje zajednice. Sve pozivam koji su zainteresirani da od 7.30 do 14 sati mogu doći Mešće u jedan i bit će im sve omogućeno da se izjašnjavaju. Odaziv je više nego dobar, tako da očekujemo do kraja, do 24. jednu lijepu brojku koju mi mislimo da bi mogla biti negdje oko 800.000 ljudi koji bi se izjašnjali za. Nakon izvanredne skupštine, Hrvatski liječnički sindikat odlučio je kako će iduća tri mjeseca štrajk liječnika staviti u stanje mirovanja. U sindikatu navode kako će iduća tri mjeseca pokazati da za lošu situaciju u zdravstvu nije kriv štrajk, već loša zdravstvena politika. Za liste čekanja nije kriv dvomjesečni štrajk koji je trajao od 18. rujna do 14. studenoga 2013. nego nedostatak liječnika kojih je u posljednjih nekoliko mjeseci manje za oko 250 jer su mnogi pronašli posao u europskim zemljama, navode u sindikatu. Ministar je nedavno, mislim da čak možda nakon ove naše izvanredne skupštine, rekao da čuo je da liječnici odlaze, nije to tako puno, kako ćemo ih kompenzirati? Kompenzirat ćemo tako da ćemo povećati upisnu kvotu, podijelit ćemo specijalizacije. Kome ćemo podijeliti specijalizacije? Pa te ljude treba od škola, treba završiti fakultet. Taj koji se sad upiše, treba mu 6 godina dok završi fakultet. Naš sustav za 6 godina pitanja na što će sličiti. Nakon svih problema s kojima su se borili poljoprivrednici u 2013. godini, ono što bi im došlo kao melem na ranu svakako je što ranija isplata potpora. Ministar Tihomir Jakovina najavio je krajem prošlog tjedna kako je Ministarstvo poljoprivrede poslalo obavijest u kojoj stoji da isplata potpora kreće kroz idućih 15 dana. Riječ je o prvoj rati u visini od 1.030.000.000 kuna, dok se isplata druge rate očekuje u zakonskom roku do kraja lipnja. Ono što poljoprivrednike osim roka također zanima je iznos potpora s obzirom na to da je prošle godine oko toga bilo puno polemika. Ministar Jakovina ističe kako se vodilo računa o osjetljivim sektorima, posebice mljekarstvu. Tu smo zbog izloženosti sektora išli na maksimalnu omotnicu od 100%, a sustav je pravilu usklađen kao i prošle godine, ide regionalna omotnica. 500 miliona više na raspolaganju u potporama. Govorimo negdje, ako govorimo o jediničnim iznosima, da je samo ratarstvo, ako je prošle godine bilo oko 1400 i nešto kuna, to je sad 1600 kuna. Ali je regionalna omotnica, pa je drugčiji i složeniji način izračuna, ali 500 miliona kuna za potpore više. I prva rata u idućih 15 dana, kako smo obećali. I ove godine Karlin klub Legija na gradskom klizalištu stadiona Klasi održao 6. otvoreno prvenstvo grada u Karlingu. Prema tradiciji nastupilo je 6 ekipa, dok su izostali aktualni prvaci Hrvatske, ekipa Zagreba. Zato je naslov od prošle godine došao braniti drugi zagrebački sastav Vis, koji je uspio doći do svog drugog uzastopnog, ali 3. naslova u Slavonskom Brodu. Oni su slabo s porazom 10-4 od Krolinga otvorili turnir. Međutim, kasnije su sa 4-2 u grupi dobili Medicinski fakultet i s 9-1 u polufinalu zagrebački Čudnovati Čunjaš. Tako su branitelji naslova otišli u finale u kojem su vodili s 1-0, 2-1 pa 4-2, da bi Gombači samo smanjili na konačnih 4-3. Što se nas tiče, turnir je prilično loše počeo. Prvo smo izgubili uvjerljivo, ali dizali smo formu jel, kao sve prave ekipe i moram priznati da je ovo finale bilo vrlo uzbudljivo i baš pravo, ja bih rekao, ono finale, do zadnjeg kamena se igralo.
Što se tiče organizacije, ja mislim da tu ne treba trošiti riječi, to je uvijek sve ono blistavo organizirano, svaka čast dečkima iz Legije i Slavonskom Brodu, tu se uvijek osjećamo ono prekrasno. Evo, stvarno nemam riječi za domaćine. Do kraja dana bit će pretežno oblačno vrijeme. Zapuhat će prolazno umjeren sjeverozapadnjak. Poslije podne će postupno zahladiti s najnižom temperaturom na večer i u noći između 0 i 5 Celzijevih stupnjeva. Bilo to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala što ste bili s nama. Lijep pozdrav.